bavljenje vježbanjem sportom ili bilo kojem drugom tjelesnom aktivnošću, utječemo na te kvalitete. I zato vježba i ti. Ja sam Nenad Džugaj, Hrvat, svjetski evropski medaljaš i olimpijac. U 2013. godini 40 milijuna djece mlađe od 5 godina bilo je pretovara. Ja sam Neven Žugaj, također svjetski i europski medaljaš u hrvanju, olimpijac na zadnjim olimpijskim igrama u Londonu. Uključite svoje djecu u sportsku aktivnost jer aktivno dijete je zdravo i sretno dijete. Si bonusa volio, dražena nisam prebolio, u mome srcu on je bol, sada sve kreće ponov. Kad se natječem, dajem sve od sebe. Ti bi trebao napraviti isto. Rekreiraj se, sudjeluj u sportu jer to je dobro za tvoje zdravlje. Tjesnom aktivnošću poboljšavamo naše raspoloženje i postajemo motiviraniji. Rekreiraj se, budi aktivan, budi zdrav. Ne moraš se baviti profesionalnim sportom, 150 minuta tjedno je dovoljno da se spriječi rizik od 19. Pretilost je glavni rizik smrtnosti u svijetu, redovita tjelesna aktivnost smanjuje taj rizik. Voliš plivanje, skijanje ili trčanje? Imaš termin za nogomet sa prijateljima? Odlično! Snimi kratak video materijal, postaj ga na Facebook, Instagram ili Twitter pod hashtag recreation4health.